Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astroanaliza za 15. jul 2023. Astrolog Jovana Milekić Mjesec je ove noći u trećoj dekadi blizanaca, a u ovom znaku boravi i tokom većeg dijela dana pred nama. Tek u večernjim satima prelazi u znak raka u kome će se desiti i mlad mjesec. Kada je mjesec u ovoj fazi, u takozvanoj noći bez mjeseca, jer se istina nebu gotovo ne vidi, ne započinite ništa novo. Tihuje se, odmara, obavljaju se tekući poslovi i okončava sa obavezama. Mjeseca blizanaca kvadrat sa Neptunom iz riba, pa je ovo dan u kome će mnogi biti oštećeni i u nekoj vrsti nedoumice po mnogim pitanjima. Osjećaj zbunjenosti i zarobljenosti u trenutku obilježava dobar dio dana. Mnogi mogu imati emocionalnih nedoumica po pitanju određenih odnosa, ali u ovom momentu odgovor neizvjestan. Sačekajmo prije bilo kakve scene i preduzimanja akcije. Kvadrat mjeseca sa Neptunom pojačava osjećaj da neki snov izmiču, da je borba sa vjetrinjačama i suviše jaka. No isti letargije nas budi aspekt sunca u raku sa uranom u biku, sekstil koji nas poziva da učinimo stvari koje nikada prije nismo i promijenimo dosadašnje predvidive izhode. Sekstil sunca i urana, kroz znake raka i bika, nas vraća u život na neočekivan način. Pokreće u pravcima u kojima nismo ni sanjali da se možemo pokrenuti. Povoljnosti na finans skom planu, iznenadne poslovne ponude koje predstavljaju ostvarenje naših snova, slika su ovoga aspekta. Kreativni smo i spremni za promjene nismo ni svjesni koliko smo ih imali u rukama a sada je došao čas da ih prigrabimo i nezadrživo se otisnemo dalje danas razmišljamo o promjeni posla mjesta stanovanja okolnosti življenja i u trenutku naš kurs postaje drugačiji života vrijedan mjesec u blizancima ima i sa venerom u lavu pa je ovo dan zadruženje sa sestrama drugaricama put sa nekim od njih i planiranje iz tog nečija poruka poziv slučajni susret na ulici mijenja tog dana. Obradovat ćemo se poput djeteta, zablistati, a takvi smo svuda biti. Sretno, astrolog Jovana Milekić, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.